Kad prodajete nekretninu, uvijek je naravno najvažnija cijena. Ali da biste privukli veći broj kupaca, Agentica za nekretnine daće vam nekoliko savjeta koje su to najvažnije informacije koje trebate pružiti svojim potencijalnim kupcima. Prema podacima Porezne uprave, u prvoj polovici prošle godine zabilježen je blagi pad kupoprodaje nekretnina, dok su istovremeno porasle cijene stanova, osobito u Zagrebu, gdje je prosječna cijena između 2300 i 2600 eura po kvadratu. Planirate li prodavati nekretninu, nekoliko je faktora koje treba uzeti u obzir prilikom određivanja cijene. Cijenu nekretnine uvijek pratimo koje smo nekretnine na toj lokaciji, te kvadrature, starosne dobi zgrade po kojoj smo cijeni prodali, jer se tu onda vidi koliko su kupci spremni dati za nekakvu nekretninu. Znači, najbolje prilikom formiranja cijene je upravo stvarno iskustvo i realna kupoprodaja koja se dogodila na toj lokaciji. Atraktivan oglas za nekretninu koji će privući veći broj zainteresiranih ne znači korištenje superlativa, već kvalitetnih fotografija. Kvalitetna fotografija će doista brže privući kupca. Stoga ako razmišljate da vam je to nekakav dodatni ili nekakav početni trošak, dobro razmislite, jer upravo kroz dobru fotografiju brže ćete privući i ozbiljne kupce koje zanima baš ta nekretnina. Ono što je bitno da treba voditi računa da ne dolazi do pretjeranog uljepšavanja. Ako vam kupac dođe u razgled nekretnine pa vidi da u stvari stanje nekretnine ne odgovara fotografijama, vrlo često izgube povjerenje. Dakle, profesionalne fotografije, uredne fotografije predstavljaju nekretninu u najboljem svjetlu, ali ipak mora biti autentična. Stan mora biti uredan i čist, a manja ulaganja pomoći će u postizanju bolje cijene. Znači, imate stan koji trebate pokazati u njegovom najboljem mogućem svjetlu. Znači, to znači da maknete možda nekakve stare stvari ili stvari koje su razbijene, popravite žarulju, prekidač ili možda nekakve kvake, nekakve sitnice u stanu. Dakle, treba uložiti u tom dijelu da osvježite prostor, jer taj prvi dojam je jako bitan. Osim toga, bilo bi dobro, na primjer, obratiti pažnju i na ulaz. Znači, samo ulaz i stubište. Tu već nekako kupci već tada stječu prvi dojam. Kod izrade oglasa izuzetno je važna iskrenost o stanju nekretnine, pa čak i one negativne informacije. U oglasu je bitno naglasiti točnu kvadraturu. Kupci stvarno vole znati koja je to kvadratura koju kupuju. Naravno, jako je dobro imati tlocrt nekretnine. Često nas kupci pitaju da li nekretnina ima tlocrt i prije nego što dolaze u stan vole vidjeti kakav je raspored i da li oni mogu napraviti neku možda eventualno drugu kombinaciju. Izuzetno je bitno da je dokumentacija uredna, odnosno ako nije uredna da se to naglasi. Dakle, vlasnički list, uporabna dozvola, energetski certifikat i eventualno nekakvi tereti, to su stvari koje su kupcima u stvari jako bitne i trebamo to naglasiti. Sam oglas kada se piše, kada se strukturira, vodite računa da je jednostavan, da je jasan i predlažemo da se ne koristi puno ovih nekakvih prodajnih fraza, jer oni u stvari djeluju vrlo neozbiljno za same kupce. Kupci postavljaju niz pitanja i jako im je bitno znati kako je stvarno stanje stana. Da li imaju dodatna ulaganja i koja bi bila to nekakva ulaganja. I uvijek pitaju koji su mjesečni troškovi i režije i vole znati kakvi su međususjedski odnosi. Nadalje, sljedeća pitanja su im vezana uz urednost vlasničke dokumentacije, uporabne dozvole, energetskog certifikata i vrlo često vole znati da li postoje nekakve dodatne stvari vezane uz stan kao što su parkirno mjesto, balkon, spremište i nekada posebno u gradu to može biti i odlučujuće. Kad se dogovori razgledavanje stana, pokušajte postići ugodnu atmosferu, jer će to potencijalnim kupcima pomoći u donošenju odluke. Dobro je imati nekakve biljke, cvijeće, znači ljudi vole nekakvu ugodu u stanu. Bitno je da kada imate dogovor za razgled da nema nekakvih jakih mirisa od kuhinje, no s druge strane blagi mirisi kao što su svježe pečeni kolači ili kava mogu stvoriti jako ugodnu atmosferu. U slučaju da imate djecu ili kućne ljubimce, preporuka da ipak oni možda u tom momentu ne budu prisutni
prisutni u stanu jer će onda kupci lakše i bolje doživjeti stan. Ono što je jako bitno da ste ljubazni, da ste prozračili prostoriju i da pokažete nekakav prijateljski odnos i dobrodošlicu. Društvene mreže su alat kojim se postiže veća vidljivost oglasa za prodaju, no one ne mogu biti osnovni alat za prodaju, a uspješnost prodaje ovisi o stanju nekretnine, lokaciji i dobro postavljenoj cijeni.